Naša sudbina navodi nas da drugima pokažemo tko smo zaista te što bi u idealnom svijetu mogli postati. Duboko u sebi uvijek možemo otvoriti oči i pogledati naprijed, prema većim mogućnostima. Svaki čovjek na ovom svijetu je poseban. Bog, zovem se Marijeta i ja sam posebna. Jedina u Hrvatskoj imam Peri-Romberg sindrom. Ova rijetka i nedovoljno istražena bolest od koje Marijeta jedina u Hrvatskoj boluje, vidno uništava njeno lice i glavu prijeteći trajnim oštećenjem mozga. Pozivom na broj 060 96 96 96 donirate sredstva potrebna za hitnu operaciju u Americi. Pružimo Marijeti priliku za normalno odrastanje, igru i bezbrižno sanjarenje. Pružimo Marijeti priliku za život.